Zahvaljen Isus i Marija, dragi moji slušatelji i slušateljice, s vama je Vanja Ivković, dobrodošli u emisiju s Fra Ivanom na kavi. I ovog puta, nažalost, snimamo emisiju u izolaciji, a čvrsto se nadam da već idući put ćemo se javiti iz Franjevačkog samostana u Dubravama. I u ovoj emisiji razgovarat ćemo o aktualnostima koje su obilježile ovaj mjesec travanj. Fra Ivan će vam, dragi moji, iz kršćanske perspektive na jedan suptilan, analitičko-konkretan način progovoriti o dezorijentiranosti koja je prisutna u našem društvu. O medijima koji plasiraju selektivne vijesti, stavljajući u fokus pandemiju koronavirusa koja nije nebitna, ali koja relativizira sve druge segmente ljudskog života, sve druge probleme s kojim se susreće čovjek i koji nagrizaju ovo već izgubljeno i dezorijentirano društvo. Kao da nema obiteljskog nasilja, gladi, migrantske krize, drugih kroničkih bolesti, kao da ne postoji ekonomska kriza. Mediji vješto prebacuju lopticu sa svih svjetskih problema, samo na pandemiju, izazivajući strah i paniku. Je li danas vlada besmisao? I je li teško naći smisao? Jesu li kršćani pozvani biti sretni? Je li danas poremećena ljestvica vrijednosti? Je li bitnije imati nego biti? Je li ikoga danas zanima mali, konkretni, siromašni čovjek i njegovo dostojanstvo, njegova osnovna ljudska prava te njegove svakodnevne potrebe? Na ova pitanja, kao i o krhkosti, nezaštićenosti te neizvjesnosti ljudskog života, odgovorit će nam Fra Ivan kroz ovu našu emisiju. Poslušajte našeg Fra Ivana. Evo, Fra Ivane, hvaljen Isus i Marija, i dobrodošao na valove Radio Marije. Uvijek bio hvaljen, srdačno pozdravljam vas i sve slušatelje Radio Marije. Evo, nažalost, i ovoga zadnjeg petka u mjesecu emisiju radimo na sebi svojstven, malo teži način. Nadam se da će uskoro i proći ovo vrijeme pandemije, zatvorenosti, pa da možemo emisije snimati onako kako smo to radili i na samom početku. A da li smo dezorijentirano društvo? Pa mislim da smo bili dezorijentirano društvo i prije ovoga zla koje nam se trenutno događa. Jer naš svijet i prije ovoga nije baš na nešto dobro ličio. Naše društvo nije na nešto dobro ličilo. I nekad se čovjek pita kako može i ličiti kad nitko ne ulaže energiju za boljitak stvarnosti kojoj pripadamo i u kojoj živimo. Danas, pogotovo u doba pandemije koronavirusa, a i prije također je bio svijet dezorijentiran i, ne znam, na što je nekako ličio. Postao je i postajao sam sebi nerazumljiv. Zato danas i ne treba ljude čuditi zašto tolika izgubljenost i neodređenost, besmisao u našem društvu. Nadalje, čovjek je stavljen u izolaciju. Uvedeni su na našim prostorima i diljem svijeta, vremena, policijski sat. Zabrana kretanja osobama mlađim od 18 i starijim od 65 godina. Na neki način, bez obzira koliko pazimo jedne na druge, oduzete su osnovna ljudska prava. U državi ljudi su stavljani u izolaciju vjerojatno i zbog toga što je bilo manjka testera. Dakle, neorganizirano smo se suočili sa samom pandemijom. Nadalje, ljudi nisu navikli živjeti mjesec, mjesec i pol, dva mjeseca u svojim obiteljima, među četiri zida. Zato se pojavilo uvelike i diljem svijeta i na našim prostorima obiteljsko nasilje, o kojemu ni mediji čak ne govori. Pojavili se u našim obiteljima, u našim životima razdori, svađe, netrpeljivosti. I ono možda najvažnije čovjeku vjerniku, čovjek kao da je u ovo vrijeme klonuo duhom. Jednostavno,
Rekao bih, ljudi gube volju za dobrom. A volja za dobrom se gubi zbog toga što dobro zahtijeva napor, strpljenje, prihvaćanje, trošak, to jest gubitak, i konačno ljubav. Ljudima je preko glavi ovih dana medija, televizijskih vijesti, lažnih obećanja, lažnih proroka. A isto tako, svaki se čovjek boji pokazati negodovanje i nezadovoljstvo prema takvim ljudima. No ako i postoje oni ljudi koji se ne boje javno izraziti svoj stav, mišljenje i nezadovoljstvo, takvi ljudi, bilo mitom, bilo nekim uvjetovanjem, efikasno i trajno mijenjaju svoj stav i mišljenje i postaju nekada gori od vodeće mase. Nažalost, i u ovom kriznom dobu, vremenu krize, pandemije virusa korone, čovjek se nikad nije mogao oduprijeti novcu, zlatnom teletu, što više, sve više i više u njega zaljubljen. A znamo, dragi slušatelji, da je zaljubljenost danas izgubila svoju svaku vrijednost i etiketu. Ona prerasta u bolest, zavist i pohlepu. I današnji čovjek za par srebrenika izdaje svaku vrednotu. A zbog novca su mnogi iznevjerili svaki moralni princip, a i samu definiciju dobra i ljudskosti. Ne mogu također danas da ne spomenem ljude koji su ovih dana ostali bez posla. Ne mogu ostati društveno nijem i šutjeti na sve ono što rade privatni poduzetnici sa svojim radnicima. Dok su radili za njih i dok su na njima zarađivali i stjecali sve ono što danas imaju, tada je radnik i vrijedio nešto. Međutim, u vremenu krize, tako su lako otpisali jadne ljude. Tako su ih lako udaljili zato što su im teret, financijski teret. I zato mnogi ljudi danas su jako u nezgodnom vremenu ostali sami, ostali bez ičega i naravno ne znam kako ti ljudi uopće funkcioniraju svakodnevno. Kako se snalaze, da li imaju uopće nešto jesti. A da ne kažem ljudi koji žive po gradovima, kako platiti režije, hranu, stan ili bilo što drugo. Moćnici u vrijeme, evo i danas ove ekonomske, a i svake druge krize, pa napose rekao bih ljudske krize, prisiljavaju sirotinju da rade na njihovim dobrima. Stoga smo svjedoci kako u vrijeme naše demokracije postoji više robovanja nego kroz cijelu povijest. U modernoj demokraciji danas svi ćemo mi biti veliki humanisti, antikomunisti, antinacionalisti, rugati ćemo se partikularnim hegemonizmima, a isto tako sve to upakirano pod navodnike u neku prozirnu demokratsku foliju podržavamo, širimo i da ne kažem živimo. Današnje društvo zbunjuje običnog čovjeka, a današnja demokracija čini mi se da postaje kriv svjetonazor nekada pod vodstvom i pogrešnih ljudi. I društvo u kojem mi živimo i kako mi imamo danas, zapravo je, pod navodnike, opet kazano, i pobačaj demokracije. A s druge strane, ljudi opet vape za skromnim životom, vape za mirom i tišinom, i naprosto ne prepoznaju više smisao življenja na ovom svijetu. A dana je svakim danom manje za ispravljanje grešaka. I moderni čovjek većinu života uglavnom troši u negativne i zle svrhe. Onih malo poštenih i iskrenih ljudi zapravo
tih poštenih i iskrenih uglavnom je neprimjetnih i nenametljivih. S druge strane, ti pošteni i iskreni, oni su odgovorni i zreli ljudi. Oni se jedini možda zgrožavaju nad trenutnim stanjem društva i našega društvenog duha. I samim time što se njih malo ne slaže s većinom, oni bivaju ugnjetavani, podložni, ucijenjeni, osiromašeni. I oni su nekada zbog istine, pravde i ljudskosti stjerani na marginu društva kojoj nitko ne pridaje pažnju. Oni su, možemo reći, poput nekih spomenika iz davne prošlosti koje svatko vidi i gleda, ali im se nitko ne divi, a kamoli da ih netko nasljeduje. To apsolutno ne dolazi u obzir. Danas će se mnogi čuditi zašto u vremenu fizičke distance i socijalne društvene zatvorenosti ljudi su sve više i više potišteni. Mnogi će se čuditi, a i o tome jako malo mediji govori, zašto u ovom vremenu zatvorenosti sve više i više samoubojstava. Jer čovjek je i prije ovoga bio potišten, a u ovom vremenu njegova potištenost samo se produbila. I čovjek ne može trpjeti toliku muku. To je kao neke vrste gnojnog čira ispod kojega leži nešto što čovjek uistinu živi i treba. Ali kako se riješiti toga gnojnog čira? I zato dok ne riješimo se toga čira koji nas muči, traje i ljudska patnja. I često je užasno bolna. Ja se nadam, dragi slušatelji, pogotovo kao svećenik se nadam, da se s vremenom i s pomoću Božijom čovjek uistinu može u ovom vremenu očuvati duhovno, pogotovo, ali i kao čovjek, društveno odgovoran čovjek. I kako je u ovom vremenu izoliranosti, potištenosti, distanciranosti u trenutku patnje, kako je u ovom vremenu čovjek može doći do Boga? Ali do Boga svi mi jako dobro znamo, dolazimo sami. I zato mislim da u ovom vremenu čovjek ne treba razmišljati o svojoj propasti. Tu leži greška što smo previše ispunjeni pogrešnim informacijama, tužnim sadržajima, nesretnim sadržajima. Mislim da u ovom vremenu čovjek treba biti izdržljiv i treba ostati čovjek. Poznato nam je također da misao, psiha i emocije su sastavni dio ljudskog bića i one se ne mogu odvojiti od čovjekovog ljudskog dijela. Jer oni, i misao, i psiha i emocije, predstavljaju informacije koje imaju sasvim određene aktivnosti u ljudskom organizmu. I svi događaji u čovjekovom životu se precizno upisuju u ljudski mozak, kao pamćenje njegove savjesti ili podsvijesti. I emocije koje su pohranjene u sastavu mozga djeluju pri svakoj promjeni na opće stanje ljudskog organizma. I one djeluju nekada bilo pozitivno, a nekada bilo negativno. I zato možda valjalo bi spomenuti jednu rečenicu koja ide ovako. Živjeti bez plana isto je kao i ploviti s brodom po moru bez kompasa. Za određeno stvaranje čovjek mora biti vođen cjelovitim
skupom i razmišljanju o svojim planovima. A za dostizanje pojedinog cilja čovjek mora imati razrađenu organizaciju kao bilo kojem svakodnevnom poslu. Što čovjek želi od života, a što ne, što očekuje od sebe i drugih, kako utrošiti svoje vrijeme i što treba napraviti za postizanje svojih ciljeva. To nas ujedno obavezuje da mislimo pravilno, da mislimo pozitivno, da mislimo racionalno i da mislimo planirano. Jako dobro smo svjesni da se čovjek stoljećima teško borio sa organiziranjem života i nerijetko ga zahvaćalo nešto odveć bolno kao što je potištenost, koja seže preduboko u korijene ljudske egzistencije i najbolje bismo je trebali prepustiti psihijatrima. Rekao bih, Romano Guardini se možda bavio smislom ljudske potištenosti. Ako se dakle je pitao njezinu smislu, time je rečeno da se ne radi o psihijatrijskom, već o duhovnom problemu. Tako da i ova potištenost ljudi, a nekada i negativne emocije koje se nakupile u ovoj izolaciji, jesu duhovni problem današnjeg društva. I da bi se jasnije predstavio ovaj bolni ljudski fenomen, treba čovjek prihvatiti svoje terete. I te terete na određene načine pokušati uklanjati iz svojega života. Da ga ti tereti više ne muči. Da ne smatra kako ga je i Bog napustio, ljudi napustio. Da se u čovjeku ne razvija agresivno ponašanje prema drugima i prema sebi. Da se možda čovjek nekada u ovoj izolaciji i ne umisli. Da ne pomisli kako je najbjedniji od svih ljudi. Da ne pomisli kako neće društvo izići iz ove krize kao pobjednik. Ili možda da čovjek ne pomisli kako više u ovom vremenu nema smisla. Slobodno mogu reći, potištenost je težina duha. Zapravo ona je težina duši. I pod tim duhovnim teretom ljudima malakšu osjetila, malakšu nagoni, misli, volja je mlohava, a težnja i želja za dobrim dijelom i dijelom uopće i borbom su umorne. Ovakav opis čovjekovog duha, odnosno težine duha, Nietzsche je nazvao demonom. Razočaranost ljudskog srca pretvara se u osjećaj velike praznine. Čovjeku zapravo samo postojanje, egzistencija na ovom svijetu postaje bolna. U takvom stanju čovjek sebe ne smatra sposobnim ni zašto. Čovjek kao da je sebe danas uvjerio kako je manji od drugih, da je ništa i da ništa ne zna. Ovo je jako pogrešno uvjerenje kada čovjek ima manjak samopouzdanja. I manjak samopouzdanja upravo stvara ljudske neuspjehe, čini nas iznutra nesigurnim, ometa nam volju i djelovanje. Manjak samopouzdanja posebno se vidi u razgovoru, komuniciranju i javnim nastupima ljudi. Moramo raditi na svom samopouzdanju, na svojoj volji da budemo malo drugačiji ljudi u svom življenju. Stoga nemojmo dopustiti da potištenost nas tjera u skrivenost, da djelujemo iza određene maske. Nemojmo da uglađenost, šala i ozbiljnost budu fasade iza kojih se krije nešto drugo, neki drugi ja koji je očajan i mračan.
Nemojmo dozvoliti da nas naša potištenost uvjetuje u ljudskosti. Da nas uvjetuje biti dobrima i da pred dobrom uzmaknemo. Nemojmo dozvoliti da potištenost oduzima vrijednost i da sve čini nebitnim, da ruši vrijednosne oslonce. Nemojmo dozvoliti da nas naša potištenost gura u besmisao, to jest unutarnje nevolje s kojima teško izlazimo na kraj. Svaka potištenost je čežnja za puninom vrijednosti i životom. Svaka potištenost je čežnja za beskrajnom ljepotom i u dubini je povezana sa osjećajem prolaznosti, bespomoćnosti, stugom i k tomu je povezana i sa žalosti i ljudskim nemirom. I ona obuhvaća sve kao određeni fluid kroz koji sve struji i u kojemu su istodobno prisutne i gorčine i slatkoće. Naspram potištenosti pred čovjekom stoji zadaća, a to je poziv na religiozno. Čovjek djeluje kao cjelina i mora na bilo koji način raščistiti s prošlim, kako bi cijeli život bio na raspolaganju novom životu. To se ne postiže etičkim i moralnim, nego religioznim činom. A religiozni čin jest kajanje. A kajanje je postojanje pred Bogom. Kajati se znači staviti pred Boga samog sebe, priznati se krivim. I to je jedini ispravan način prema stvarnosti. Čovjek je više od svijeta i prirode, čovjek je odgovorna, samo odgovorna osoba koja treba vladati sobom. Čovjek je slika Božja koju Bog stalno poziva i daruje joj slobodu u ovome svijetu. I odgovornost čovjeka pred Bogom i darovanom slobodom znači prihvatiti život, u njemu tražiti smisao i život i u teškom vremenu i u dobrom vremenu izdržati do kraja. Na koncu, tajna Getsemanija daje pravi odgovor na ove stvari. Sam gospodin Isus Krist bio je žalostan do smrti i podnio je svu težinu tereta u skladu sa očevom Božjom voljom. I naime, tek u Kristovom križu leži rješenje problema potištenosti. Život, bez obzira što nam se činio sigurno nepodnošljivim, on ne zaslužuje uništenje. Naime, mudrost evanđelja se jasno razlikuje od mudrosti svijeta. Štoviše, naša mudrost svijeta često je ludost. Životna iskušenja, pa i pomisao na ugrožavanje vlastitog života, trebamo shvatiti kao neku vrstu poroka i trajno se s njim boriti kroz život. U svakoj nevolji pokušajmo biti optimistični, činiti ono što po najboljem znanju smatramo najispravnijim, najljudskijim u moralnom smislu i tražiti onu životnu nadu koja je često skrivena, tiha i ne nudi se sama. Do nje u svojoj samoći, u svojoj izoliranosti trebamo doći i prepoznati je, istražiti je i shvatiti je. Pitamo se kako nadići društveni besmisao, kako nadići svoju potištenost, svoju samoću. Mnogi ljudi suvremenog svijeta osjećaju u svakodnevnom životu i radu golem pritisak društvenih zala i besmisla suvremenog svijeta. Nadilaženje ovih negativnosti je zadatak čovjeka
pojedinih naroda, društvenih klasa, to jest zajednički zadatak cijelog suvremenog čovječanstva, da se pitamo u čemu leži smisao i kako na njega odgovoriti. Na ova i slična pitanja koja sve više muče suvremene ljude, odgovor ne može dati ni jedna nauka, ni matematika, ni fizika, ni kemija, ni biologija, a ni sama sociologija, ni psihologija. Zapravo, odgovor na ova pitanja mogu dati sve udružene nauke, i prirodne i društvene. A jasan odgovor može dati samo filozofija smisla oslonjena na cjelokupne nauke, jer pitanja vrijednosti i smisla su temeljna pitanja i filozofije. I bez ovog općeg nadilaženja društvenog besmisla, u određenoj ljudskoj zajednici nije moguće ostvariti smislan ljudski život, jer ljudi ne mogu da opstanu niti da se razvijaju izvan ljudskih zajednica. U konačnici, najviši društveni smisao života pojedinca i društvene grupe sastoji se najprije u nadilaženju besmisla društva u kojemu pojedinci žive, a tek potom, kasnije, u mogućem ostvarenju višeg smisla života, ljudskog društva i njegovih članova. Zato normalni ljudi danas osjećaju neodoljivu potrebu za smislom, vrijednim i značajnim životom i radom, koji su uvjeti ne samo naprednog, nego i sretnog ljudskog života. Ali i sama žudnja za smislom, za vrijednošću, za srećom, nije dovoljna da se jedan ljudski život stvarno uistinu ispuni. Da bi se to postiglo, treba nadići besmisao s kojim se čovjek svakodnevno suočava. Naime, nadići besmisao nije nikako dovoljno i lako. Da bi se mogao nadići besmisao osobnog života, treba prvo znati koji su to osnovni besmisli moga života, odakle oni potječu i u čemu se sastoje. U suprotnom, bez obzira na životno doba, čovjek je žalostan i osjeća se nesretnim kad god ne postigne postavljeni životni cilj. Ovo je slučaj čak i onda ako su postavljeni i željeni ciljevi pogrešni, ako su ti ciljevi lažni i besmisleni, a čovjek toga možda cijeloga života nije ni svjestan. I čovjekova žalost je isto tako neosnovana, kao što je neosnovana i radost u postignuću određenih ciljeva. A neznanje i zabluda su uzroci i korijeni besmislenih ljudskih radnji. Zato pravo pitanje mogućnosti ostvarenja smisla i sreće u teškom vremenu trebalo bi da glasi: kako je moguće ostvariti istinski smislen i sretan život, a izbjeći prividno smislen i prividno lažno sretan život. To je moguće možda, ukratko kazano, jedino stvarnim nadilaženjem besmisla i stvarnim osmišljavanjem svoga života. A svatko trebao bi znati na koji način sebi može osmisliti život. U zadnjih nekoliko mjeseci susreli smo se sa otkrivanjem novog koronavirusa i vidjeli smo kako se on brzo širio iz jedne kineske pokrajine na skoro cijeli svijet. Čitava ljudska zajednica, cijeli svijet vodi važnu bitku u nastojanju da se taj virus spriječi, pogotovo da se spriječi njegovo širenje. Susreli smo se i susrećemo se sa ekonomskim padom država, osoba, a posebno onih najsiromašnijih. I tek ćemo nakon ovoga zla vidjeti svoje katastrofe. Možda smo nekada, kada je ovaj virus bio od nas daleko,
osjećali se zaštićenim, imunima. A možda smo bili nezainteresirani za ljude koji su bili na početku njime pogođeni. Međutim, on se nezaustavljivo širio i širi i dolazi u svoj vrhunac. Stoga, kako ublažiti svoje strahove i tjeskobe? Pogotovo, kako ćemo ublažiti mi u zemljama koje su strašno pogođene virusom? Kako ostati jak i sabran, pogotovo u svojoj vjeri? Oni ljudi koji žive u zemljama sa manjim brojem zaraženih, treba biti budan i oprezan. Treba se suočiti s velikim izazovima i trenucima kriza, sjećajući se i drugih ljudi koji su ih jako dobro podnijeli i podnosi. Zato usred ovog vremena globalne pandemije nemojmo izgubiti iz vida i mnoge milijune ljudi koji pate zbog drugih različitih kriza. A drugi ljudi pate i u Siriji, i u Venecueli, i u Palestini, i u Libanonu. Zato prihvatimo poziv da nadiđemo podjele i strahove, da nađemo nove putove za normalan dijalog, suradnju i promicanje dobrobiti za cijelo čovječanstvo, pogotovo promicanje dobrobiti siromašnih i marginaliziranih. Uz to produbimo i našu ljubav i zauzetost za našu zajedničku kuću, za cijeli svijet. Pustimo, evo, da iz naših srca rađa se nova duhovna energija i snaga. I umjesto neprestanog praćenja vijesti i traženja, čitanja beskorisnih informacija s kojima smo svakodnevno suočeni, oslobodimo se tih informacija koje nam kradu unutarnji mir i možda radije čitajmo nešto poučno i korisno. Zadržimo duh radosti i nade, priskočimo u ovom vremenu u pomoć jedni drugima. U ovom vremenu nazovimo one koje smo možda zaboravili. Uputimo im riječi ohrabrenja i riječi nade. Okoristimo se ovom času nevolje da u nama bude više ljudskosti, da u toj ljudskosti rastemo i da rastemo u svojoj vjeri. Jer pozvani smo da jedni drugima pokažemo vrijednost i veličinu Božjeg spasenja za čovjeka koji nam se očituje i daruje u uskrslom Kristu. Pa evo, draga braćo i sestre, dragi prijatelji, dragi slušatelji Radija Marije, neka i duh uskrslog događaja sve nas više zbližava, poveže i uzdiže. Neka nas obnovi i oživi da u ovom svijetu u kojem živimo, koji je zatrovan zloćom grijeha i beznađa, možemo živjeti i djelovati kao vjesnici, nagovjestitelji, svjedoci uskrsloga Krista. Svima vama želim srdačan pozdrav, mir i dobro. Ondje gdje živite i gdje boravite, gdje radite. I evo ono što mogu samo reći na kraju, s vama uistinu se osjećam i bratski vas pozdravljam. Evo, fra Ivane, hvala ti lijepa na izdvojenom vremenu i hvala što si podijelio svoja razmišljanja s našim slušateljima. Nadam se, dragi moji, da vam je bilo jako ugodno i zanimljivo. A do idućeg puta, vama, dragi slušatelji, neka vas prati obilje Božjeg blagoslova.